Moje ime je Anđela Ban, uzgajivačnica se zove Dirty Black and Blue. Erdal Terrier je bio moj prvi pas. To je bio slučajan izbor. Ugledala sam ga na jednoj izložbi, s tim da ništa nisam znala o njemu. I nisam stala dok nisam došla do legla koje je bilo u Zagrebu, kod profesora Šehića, kojem se moram zahvaliti. On je kriv za sve ovo što se dogodilo, da sam počela uzgajati, a onda sam počela raditi sa psima, s tim da su nakon nekoliko godina mi 3 ženke napravile prvi službeni ispit. Imala sam velike uspjehe sa erdalima, imala sam i svjetsku prvakinju, imala sam vice svjetskog prvaka, vice Europa. Najpoznatiji pas mi je bio Rom. Terijere sam nabavila 83. godine. Iz jedne ženka Asta, iz jedne jako lijepe, dobre uzgajivačnice u Švicarskoj. Iza toga sam nastavila sa uzgojem, išla sam na najbolje moguće mužjake. Dobila sam jako lijepe kerije i tako sam nastavila sve do sada. Svi psi iz moje uzgajivačnice su šampioni, i to višestruki. Imam i evropskih prvaka, imam i svjetskih prvaka, vice prvaka i najveći uspjeh sam postigla sa ovim mužjakom, to je Rokoko. On je napravio 15 šampionata, što je značajno jedan engleski i irski, a tamo je bio 10 mjeseci i za tih 10 mjeseci je napravio sve to i dobio Kraft pobjednika. To je jedan mali keri. To je jedna cura koja će ostati u ovoj kući. Kad sam ja počela sa erdalima, zapravo Kerry Blue i Vesti je pasmina koju sam ja dopeljala u bivšu Jugoslaviju i s kojom sam nastavila uzgoj. Tako je bilo i sa Vestijima. Ukupno ne znam koliki broj pasa sam uzgojila, ali sam uzgajala vrlo kvalitetno. Išla sam na najbolje moguće, nije uvijek uspjelo, ali to je bilo negdje oko 160 legala zajedno sa sve 3 pasmine. Tako da se zahvaljujem svima koji su mi u tih 40 godina pomogli. Teško mi je izdvojiti bilo koje ime, jer svaka mala pomoć koja mi je uvijek je dobro došla.